Depopulacijski i asimilacijski trendovi snažno pogađaju sve manjinske zajednice u Srbiji, napose Hrvatsku koja živi u složenom društvenom okruženju i zato je memoriranje vlastitoga trajanja i nasljeđa iznimno važno. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata je u tome cilju pokrenuo projekt Godine novoga preporoda, koji je nastao na temeljima sličnog koncepta Godine hrvatskih velikana. Hrvati u Vojvodini u Republici Srbiji imaju bogatu, višestoljetnu kulturnu povijest. Nju su gradili i grade brojni hrvatski velikani, kako u prošlosti, tako i u sadašnjosti. Stoga danas svjedočimo da smo zajednica ponosna na vlastitu povijest i velikane koji su je obilježili u brojnim područjima kulturnog stvaralaštva. Ne zaboravljamo tako Franjevce i njihovu ulogu u stvaranju kulturne povijesti, ni preporoditelje Ivana Antunovića ili Okrugića Srijemca, Blaška Rajića, velikane poput Josipa Bana Jelačića, Antuna Gustava Matoša, Ante Evetovića Miroljuba, Ise Velikanovića, Albe Vidakovića. Iako ih danas mnogi žele posvojiti, oni su znali tko su, kao što i mi danas znamo tko smo. Ovdje u Republici Srbiji s ponosom njegujemo svoju bogatu hrvatsku kulturu i veze s Hrvatskom kako su to radili i naši velikani. U sklopu projekta Godine novog preporoda organiziraju se izložbe, predavanja, tribine, književne večeri, tiskaju se knjige. Kultura sjećanja, zaključuje Katarina Čeliković, tako je postala djelatna i jedino takva može poslužiti kao uzor mladima hrvatske zajednice.